Dobar dan, dragi moji učenici. Evo nas ponovo na času bosanskog, hrvatskog i srpskog jezika i književnosti. Danas ćemo ponovo biti u polju književnosti. U uvodnom dijelu časa voljela bih da razmislite o zagađenju zraka koje je gorući problem u našoj državi, ali i šire. Zagađenje zraka je vodeći ekološki faktor rizika po zdravlje i procjenjuje se da je gotovo trećina stanovnika europskih gradova izložena zagađenosti zraka iznad granice koju dozvoljavaju propisi Europske unije. Navodi se u najnovijem izvještaju Europske agencije za zaštitu čovjekove okoline. Problem je uzrokovan individualnim ložištima i motornim vozilima. A trenutno najzagađeniji gradovi u Bosni i Hercegovini su Zenica, Tuzla i Sarajevo. Postoji mnoštvo aerozagađivača i bezbroj njihovih kombinacija, ali se ipak izdvajaju neki za koje se zna da nanose najveću štetu ljudskom zdravlju i životnoj sredini. Za najopasnije se smatraju ugljikovodici, prizemni ozon, ugljen monoksid, azotni dioksid, sumpor dioksid i lebdeće čestice. No, o zagađenosti zraka i o faktorima zagađenosti zraka možete više razgovarati sa nastavnicama ili nastavnikom hemije i biologije na nekim od narednih časova. A ovaj put razgovarali smo i na času bosanskog, hrvatskog i srpskog jezika i književnosti o zagađenju zraka, jer je upravo naslov naše današnje nastavne jedinice Čist zrak pjesnika Duška Trifunovića. Duško Trifunović, književnik, pjesnik i televizijski autor. Nije bio član sekcija ni mladi pjesnik pionir. Prvu pjesmu je napisao tek po povratku iz vojske sa 22 godine. U Sarajevo je došao sa 24 godine i zanatom bravara. Ali već sljedeće godine izdaje svoju prvu knjigu. Bio je plodan stvaralac koji je stvorio 20 knjiga poezije, 4 romana i nekoliko drama. Autor je emisija na televiziji Sarajevo Šta djeca znaju o zavičaju. Po izbijanju rata 1992. godine prešao je da živi u Novi Sad, gdje je nastavio da radi za televiziju Novi Sad. Najpoznatiji je postao na osnovu saradnje sa rock sastavom Bijelo dugme i pjesme Ima neka tajna veza, Šta bi dao da si na mom mjestu, Glavo luda i tako dalje. Pisao je tekstovi i za Indekse, Tešku industriju, Nedu ukraden, Zdravka Čolića, Arsena Dedića, a posljednje poznato estradno ime sa kojim je radio bio je Željko Joksimović i pjesma Ima nešto. Ukupno je oko 300 njegovih pjesama komponovano i snimljeno, a svega 3 pjesme u životu je napisao na muziku. Prema sopstvenoj želji sahranjen je u Sremskim Karlovcima 30. januara 2006. godine. Danas čitamo pjesmu Čist zrak. Moj brat svaki dan ustaje u 5 do 5 i odlazi na posao, usput kašlje, usput puši, usput diše čisti zrak. Moj brat svaki dan napravi lokomotivu, on je teška industrija, on je taj fundament, a usput diše čisti zrak. Idite svi na put, na more, idite svi u avanturu. Moj brat radi danas, gradi za vas. Novu seriju, novu turu, on je teška industrija, on je taj fundament, a usput diše čisti zrak. Moj brat se vraća s posla svakog dana oko 3. Ide teška industrija na biciklu, nosi hljeb i veliko srce svoje. Sklonite se, njemu treba čisti zrak. Duško Trifunović. Dragi moji učenici, pogledajmo ilustracije koje vidite na svojim ekranima. Na prve 2 fotografije vidimo čistu prirodu, bistru vodu, zelenilo, seoski pejzaž. Na druge 2 fotografije vidimo sivilo neba, tvorničke dimnjake, grad, asfalt i beton. Odgovorite na pitanja.
Šta za vas znači čist zrak? Kakva je razlika između zraka na selu i u gradu? Šta sve zagađuje zrak u gradu? Kako ljudi koji tamo rade podnose takve uslove rada? Pitajte roditelje kako se može sačuvati čist zrak. Vratimo se našoj pjesmi. Vrsta lirske pjesme koju smo upravo pročitali je socijalna. Socijalna pjesma je ona u kojoj pjesnik izražava saosjećanje sa pojedincima ili narodom koji teško živi, prema kojima se čini nepravda. U ovoj pjesmi pjesnikov brat je u nepravednom položaju i radi pod veoma teškim uslovima. Stihovi koji potkrepljuju upravo navedene riječi su sljedeći. Moj brat svaki dan ustaje u 5 do 5 i odlazi na posao. Usput kašlje, usput puši, usput diše čisti zrak. Jedan stih se ponavlja kroz cijelu pjesmu, a on glasi: usput diše čisti zrak. Radni dan pjesnikovog brata sastavljen je od niza obaveznih radnji i naučenih pokreta. Dani se u istom nizu gomilaju u godinu, ali uza sve to kao uzvišeni i ironični light motiv monotonije ljudskog rada javlja se čisti zrak. Čisti zrak je simbol moralne čistote svakog čovjeka koji svojim rukama zarađuje hljeb. Ironija je stilska figura u kojoj se riječima daje suprotan smisao od onoga koji imaju kao svoje osnovno značenje. Ona predstavlja prikriveno ismijavanje zasnovano na suprotnosti između onoga što se govori i onoga što se zapravo misli. Njome se izriče jedno mišljenje, a cilja na suprotno značenje. Kada se ironija kazuje usmeno, tada posebnu ulogu ima naglašavanje riječi i tonsko izgovaranje, kao i izraz lica ili mimika i pokreti ruku ili gestikulacije. Kada se kazuje pisano, tada se poznaje po tome što se riječi nalaze između navodnika. Na primjer, veliki radnik zapravo znači neradnik. Ljepotica zapravo znači ružna. Ironija je veoma snažno izražajno sredstvo u iskazivanju osjećanja i misli, a njena jačina zavisi od govornika ili pisca. Ovo je stilska figura sa kojom se prvi put susrećete na današnjem času. Metafora je stilska figura kojom se osnovno značenje neke riječi prenosi na neki drugi pojam. Ona je vrsta poređenja, ali se izostavlja predmet koji se poredi. Primjer metafore u pjesmi Čisti zrak je sljedeći. On je teška industrija, on je taj fundament. Teška industrija je naziv za granu industrije za proizvodnju industrijskih postrojenja i teških mašina. U ovim stihovima brat je zapravo osnova i pokretač cijele industrije. Pjesnik je ponosan na svog brata. Prožimaju ga osjećanja poštovanja prema bratu jer obavlja težak i važan posao. Stihom sklonite se, njemu treba čisti zrak. Pjesnik želi probuditi poštovanje prema svim ljudima koji obavljaju teške poslove, prema radnicima. Društvena nepravda i pjesnikova pobuna zbog te nepravde javlja se u sljedećim stihovima. Ide teška industrija, na biciklu nosi hleb. Divljenje bratu je iskazano u sljedećim stihovima. Nosi hleb i veliko srce svoje. Iz svega dosad rečenog možemo zaključiti da je tema pjesme težak život radnika i pravo na čist zrak. Ideja pjesme, poziv neradnicima i posmatračima da se stvaraocu sklone s puta jer je njemu potreban čist zrak, a zapravo to je poziv na borbu za prava radnika. Pređimo na jezičko-stilske karakteristike naše pjesme. Pjesma je napisana slobodnim stihom ili nevezanim stihom.
Slobodan stih je onaj stih koji nema rime i u kojem je nejednak broj slogova. Iz pjesme Čisti zrak vidimo da u pjesmi slobodnog stiha i strofe imaju različiti broj strihova. Dragi moji učenici, nadam se da vam je interpretacija pjesme Duška Trifunovića Čisti zrak pomogla da dalje nastavite sami tragati za onim što ćete upravo dobiti u domaćoj zadaći. Odaberite neki stih iz pjesme ili asocijaciju koja vam se javila nakon njenog čitanja i pretvorite u samostalan rad. Pokušajte svoj doživljaj prikazati pričom, slikom i slično. Pronađite jezičko-stilske figure u pjesmi. Nadam se da sam današnjim časom uspjela da vam približim život i djelo pjesnika Duška Trifunovića i da sam vas motivirala da nastavite sa analizom i interpretacijom pjesme koja itekako zaslužuje vašu pažnju. Hvala vam i ostanite mi zdravi do sljedećeg susreta.